Ja ću se opet malo retrospektivno samo vratiti unazad za one koji nisu bili ili koji nisu slušali, koji nisu pratili. U biti, cijela ova jedna mini serija se rodila s time da je došla ideja da govorimo o toleranciji. Ta riječ tolerancija mi se stalo nekako nametala. Nikad o njoj prije nisam razmišljao, onda sam počeo kopati o njoj. I jer neki način od nas se u ovom modernom vremenu traži stalno biti tolerantan. Tolerantan prema ovome, tolerantan što mi smatramo biblijski prema grijehu. Tolerantan evo danas za neke stvari. I onda sam počeo pronalaziti da sam ja netolerantan naspram te tolerancije. Da sam u biti što sam više vjernik ili što sam fundamentalniji u svojoj vjeri, da sam netolerantniji. A ta tolerancija je nekako stavljena kao krilatica za danas moderni svijet, da kroz toleranciju ćemo napraviti bolji, mirniji, ljepši ovaj svijet. I onda dok sam tražio, istraživao o svemu tome, pronašao sam UNESCO da piše, da izdao deklaraciju o toleranciji u kojoj nema ni apsolutizma, ni dogmatizma. I onda na kraju krajeva u Bibliji nisam nigdje našao riječ toleranciju. Čak sam pronašao da Bog biblijski je netolerantan. Nema. Ali da je biblijski Bog, Bog ljubavi. I da smo mi kao kršćani da pozvani da kroz ljubav činimo bolji svijet. Ali ne ljubav onu koju je tamo nekih 60-ih bilo ono peace, ljubav, nego kroz agape ljubav. Ljubav koju mi ne posjedimo, ljubav koju mi ne možemo ni proizvesti. To nije lijepo ponašanje, to nije biti darežljiv, to nije... Nije neka najbolja osoba koju znate na ovoj zemlji, nego ta agape ljubav i ljubav koja dolazi od Boga, ona je esencija Božja, jer Bog je ljubav, tako nas Biblija uči. I da uistinu, možete se vratiti, potražiti tu propovijed, da je ljubav ta snaga koja može promijeniti svijet. I svi mi smo ovdje, ili slušamo riječ Božju, slijedimo Isusa Krista, upravo zbog susreta s Božijom ljubavom. Ne zbog nekakve poruke, teologije, zbog filozofije, zbog ne znam nekakve institucije ili nečega, nego zato što smo susreli tu takvu ljubav Božiju. Ja kaže da je Bog tako ljubio svijet, da je dao svog jedinorođenog sina, da nitko ne umre, nego da po njemu ima život vječni. To je takva ljubav koju ne možemo razumjeti, ona nam mora biti objavljena, opresvjedočena u dubini nas. I onda kasnije, iz te jedne prve propovjede počeo sam, vratio sam se kući, mislio sam da sam odpropovjedao tu propovjed, ali sam počeo dalje razmišljati i onda sam počeo razmišljati, znam da tu ljubav trebam primati od Boga, ali vidim da nema te konstantne u mome životu. I kad sam bio mladi vjernik, bio sam pun ljubavi, Božje, to se prelijevalo u mome životu. A danas već, kroz neko vrijeme, vidim da ta ljubav nije konstanta u mome životu. Ona dođe ovdje, ali da ima ta borba. Jedna sam, ako se sjećate, gore na čaši naših emocija. Život svašta donese. To je život. I svašta nam se dogodi u životu. I napune se te čaše emocije. Njih treba izlijevati i tražiti od Boga da ponovo izlijeva svoju ljubav. Ali ključ u tom izlijevanju, jedna od ključnih stvari dok izlijevamo svoje srce, je praštanje. Vidite, ljudski je griješiti, a božanski je praštati. Bog želi da nosimo tu esenciju njegove biti, njegove stvarnosti, ono od kog jeste, da imamo njegovu ljubav, da imamo tu njegovu božansku narav, da praštamo. Ali to praštanje, ako se sjećate, je izbor, proces i pobjeda. I stvarno ako u svakome, mislim, puno ima ljudi da trebamo, odnosa, stvari koje nam se događaju, kojima trebamo
praštati, bilo kroz djetinjstvo, bilo kroz sve. Čak sam vam čitao tamo iz 24 sata, iz magazina gdje pišu o naučnim, znanstvenim podacima, gdje govore koliko je važno praštanje, ne samo za naše srce i duhovno stanje, nego čak i za naše zdravlje. Jutros me leđa bole, baš se pitam kome to nisam još oprostio kako te. Ali važno da bilo koje priči gdje treba naše praštanje biti uključeno na božanski način, da razumijemo da mora biti izbor, proces, nekad kratki su procesi, nekad dugi, sve zavisi koliko nam je neko blizu, ali u procesu stojimo da nemamo potpunu pobjedu. A potpuna je pobjeda kada se ljubav za tu osobu vrati u puninu. I onda danas dolazimo do današnje propovjedi, jer sam nastavio dalje razmišljati, pa se kažem, razvuče se jedna tema, ali sve nekako vidim da su ključne stvari. Ako je sve u vezi ljubavi, da mi budemo kroz Božju ljubav oni koji nosimo i činimo ovaj bolji svijet, ono nije samo praštanje da nam je važno, da bi te čaše bile pune, nego nam je važna i vjera. Zašto? Jer sve što primamo od Boga, po vjeri. Znate to, Bog je dobar, Bog je milosti, Bog daje, Bog ljubi, ali kaže Biblija nas uči da sve što primamo od Boga dolazi po vjeri. I zato je važno naša vjera. Gdje se naša vjera nalazi? Da li je naša vjera na pravom mjestu? Sam Isus kaže, kad se vratim na zemlju, hoću li naći čega? Vjere. I zato želim danas govoriti o vjeri, zato što kad kažemo vjera, onda vidimo puno ljudi ima vjeruje, puno ljudi ima vjernika, to bi trebalo biti sve okej. Ali Biblija je specifična kada govori o vjeri. Ta riječ vjera na našem jeziku, na grčkom je pistios, ili ona ima više značenja, ili, kako sam ja preveo za svoje razumijevanje, ima više nivoa. I zato ću danas govoriti o tim različitim nivoima ili različitim značenjima. Znate, on ima jedna riječ pa ima više značenja. Znači, ili različitim značenjima ili različitim nivoima, vjere, meni je lakše to razumjeti kao nivoji, pa ću vam tako danas prenositi. Važno je znati na kojem smo nivou vjeri. Jer ja sam vidio u mome životu da moja vjera je ona koja voda gore-dole. Čaš sam gore, čaš sam dole, čak mi treba čupati od dozdolodne tle. I ja vjerujem da je važno da razumijemo te nivoje vjere i da znamo sebe postavljati na pravo mjesto, jer sve što primamo od Boga, po vjeri, primamo. Šta je onda vjera? Najbolje da krenemo od ključnog značenja šta vjera. I u Hebrejima, u poslanici Hebrejima, u 11. glavi, u prvom redku, najljepše kaže šta jeste vjera. Kaže, a vjera je već neko imanje. Ili Šarić kaže, daje sigurnost. Znači, vjera daje sigurnost. Drugim riječima, garanciju. Onoga čemu se nadamo, uvjerenost, uzbiljnost koju ne vidimo. Kad kupujete auto, jedan vam neko kaže, ej, prešao je samo toliko. A mi znamo kako se danas te kilometre lagano vraćaju. I nekad su se vraćaju na bušilicu, ono zzzz, onda znaš, danas samo na kompjuter cip-cuk smanjiš. U mene je onaj Peugeot što sam vozio crni, mlada mu godina bila, znači 15. godina, ekstra izgled, znači na njemu nema tragova da vidiš da je on nešto puno korišten, 250.000. Znači kada vam neko kaže da auto malo prešlo, možeš vjerovat, ne možeš, ono, tražiš jel mu promjenu tvolan, kakva mu je ručka od mjenjača, ono. Ali drugačije kad vam neko dadne garanciju. Potpuno je drugačiji kad trebaš kupiti auto i dobivaš garanciju. Vidite, vjera je garancija.
substanca, neka potvrda o imanju nečega ili o stvarnosti nečega. To je vjera, kako Hebreji opisuju. I zato, kada govorimo o toj substanci, tom imanju, o takvoj jednoj vjeri, onda je važno da razmišljamo, i to ću govoriti, o tim nivoima vjere. Ja sam podijelio na 5 nivoa vjere. A malo dok sam istraživao i tražio, vidjet ćete, ako budete vi tražili, vidjet ćete da različite ljudi su podijelili na različite nivoje ili na različita značenja vjere. Tako da ima manje, ima više. Meni je nekako ovih 5 nivoa bilo dovoljno za mene. Nadam se da će biti i za vas. Ali ako ne bude, vi samo sebi oduzmite, dodajte kako vam bude odgovarao. Ali vjerujem da ovih 5 će nam dati onih ključnih stvarnosti o vjeri koje trebamo razumjeti. Prvo idemo, ja sam podijelio na 5, nekako dva nivoa su u minusu, pa onda imamo ono temelj, onaj osnovu vjeru, i onda imamo još dva ona koja su nekako u plusu. I krenut ćemo iz minusa. Prvo nivo jeste nevjera. Biblije, kad se govori o vjeri, znači dno na nekakvoj ljestvici koje Biblija spominje jeste nevjera. Kad čitam u Matiju 13. glave od 54. do 58. tamo onda govori o Isusu koji je došao u svoj zavičaj. I u svome zavičaju je učio u tamošnjoj sinagogi. I mnogi, kaže, puni divljenja su pitali, odokle ovome ta mudrost i čudesna moć? Nije li, kaže, ovo onaj tesaru sin? Ne zove li se njegova majka Marija i njegov braća Jakov, Josip, Šimun i Juda? Nisu li, kaže, i sve njegove sestre kod nas? Odakle mu sve to? Tako su se sablažnjavali nad njim. Tad im Isus reče, prorok ne vrijedi nigdje manje nego u svom zavičaju, u svojem domu. I kaže, sada slušajte, zbog njihove nevjere učinio ovdje samo mala čudesa. Zbog njihove nevjere. Jeste li neko zadnjih mjesec dana bio na mjestu nevjere? Ja jesam. Možda ću vas sablazniti, ali ja jesam. Znate, ono, kad znate da Bog voli i čini dobre stvari nekome drugome, ali meni, nije do njega, nego do mene i sam griješan, prljav, opet sam zbrljao, opet sam ovo napravio, opet sam laki naki bio. Vidite, u Bibliji nikad nije u vezi nas, nego u vezi Boga koji nas ljubi. On je onaj koji nas ljubi i uzljubio nas je dok nismo uopće ni valjali, je li tako? A sad odo s teme, ali nema veze za sekundu sam. Naša vjera nije u vezi onoga tko smo mi, nego tko je on. A oni nisu imali vjere. Ne u svoje stanje, nego tko je on. Nevjera može biti aktivna i pasivna. O čemu govorim? Znači imate nevjernike koji su aktivni nevjernici. Nije ono da on ne vjeruje, nego oni sve druge objeđuju da nema ništa. On vjeruje da nema ništa. Ipak je on neki vjernik, ali ne vjeruje u Boga. I on je aktivni nevjernik. A imate i pasivne nevjernike. Oni su nevjernici, ne zato što ne vjeruju da ništa ne postoji, nego ne vjeruju zato što nisu našli nešto dovoljno čvrsto u što bi uzvjerovali. Zato je nevjeri moguće čak i pomoći. Jedan je molio tako kada mu Isus imao je sina padavičara, to možete naći taj tekst ko prati u Marku 9.17-24, ako zapisivate. Čovjek imao sina padavičara i zapomagao Isusu za pomoć. Ja kažem, Isus, ako budeš vjeru, kaže on, pomozi ako možeš. Kaže onima, ako vjeruješ, kaže onima koji vjeruje sve moći. Kaže moje, pomozi moje nevjeru. Vidite, moguće je nevjerniku pomoć. I to je dobro. Ima nade i za mene. Ima nade za nas. Ima nade za cijeli svijet. Jer je nevjerniku moguće pomoć. To je prvi nivo. Drugi nivo je vjera.
Znam da zvuči čudno, ali dajte mi da objasnim. Znači, prvi nivo je nevjera, drugi nivo je vjera. Kako vjera? Jakov u svojoj poslanicu 2.19 kaže: ti vjeruješ da postoji jedan Bog. Dobro činiš. I đavli vjeruju pa držiću. Ma puno ljudi koji vjeruju da postoji Bog. Ma puno ljudi koji vjeruju u nešto. Ali to vjerovanje da je jedan Bog ili da postoji Bog ili vjerovanje u nešto ne znači da su pronašli spasenje. Tim ljudima koji vjeruju, za moje iskustvo, moje razmišljanje, oprostite mi ako sam pogrešan, ako pogrešno govorim, nekad tim ljudima koji su pronašli svoju vjeru, koji vjeruju, koji su se predali do kraja, je teže pomoći nego nevjerniku da pronađe u istinu vjeru. Ali to je upravo to stanje. Zato je jako važno u svome srcu uvijek biti otvoren i gladan. Ne da se predaš nekakvoj teologiji, filozofiji, nekakvom predanju, nego da iskusiš živoga Boga. Ta vjera koja Isus kaže, u stvari riječ Božja kaže, ta vjera se izjednačava sa vjerom i đavom. Đavo zna da postoji Bog. On vjeruje. Ali držće. Zašto? Nema sigurnost spasenja. Zna da mu je propast. Ljudi koji vjeruju u nešto, a ne znaju poslije ovoga života gdje će, držću. Jer se nadaju u neko svoje djela, u nešto, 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 i da će Bog možda na kraju biti pravedan. A nemaju vjeru koju su osovili, vjeru spasenja. Zato taj treći nivo je temelj. Ja sam je nazvao vjera spasenja. Kakva je ta vjera spasenja? To vam je kao da si utopljenik. Kažu čak kada se neko utapa, da ako ga ideš spašavati, da moraš biti pažljiv, jer ako je neko možda jači ili čak teži od tebe, zbog toga što se nalazi u opasnosti da se utopi, da se uduši od vode, je u stanju i tebe držati pod vodom da bi on ostao na površini da te utopi. Zato kažem najbolje ga resijesti, pa ga izvuci. Ali vidite, kada je neko se utapa, kad neko se potapa, ja nisam imao situaciju da se utapa, ali sam imao par puta, ono, ko mladić, ono, kad se igrate gnjuranja, ne znam, i ono, kad se neko te sahvata, pa te drži pod vodom, taj osjećaj panike, taj osjećaj. I vjerojatno to kada ti ne znaš možda plivati i kad se ne znaš snaći, kad si u toj situaciji, vjerojatno to ogromno, grozno mjesto. I onda kada u toj panici kažu narodna poslovica da su utopljeni, hvata i za šta? Za slamku se hvata. Ono, nije bitno šta, samo daj da se uhvatim. Ali pazite, utopljenik neće za svoju vjeru staviti u slamku. On se hvata, on će probati, ali neće pronaći svoje spasenje u tome. I onda kad nađe oslonac, kakav god se na oslonac pruži, na kojem on može stati i osjećati da je vani, da je glava, da može disati, da stoji čvrsto na nečem. To je onda nekakvo spasenje gdje on može reći: to me spasilo. Znači, bio sam u dubokoj vodi, vrtio sam se, dušio, ali naletih na kamen, na stijenu, stado na nju i stijena me je spasila. To je vjera spasenja. Kada mi tražimo spasenje za svoje srce, za svoju dušu, kad tražimo taj neki susret, kada mi doživimo da smo pronašli to spasenje. A spasenje o kojem mi govorimo
se nalazi u čovjeku, Bogu, imenu Isusa Krista. U Djelima apostolskim u 17.31 kaže, jer postavi dan u koji će svijetu suditi po pravdi. Znači, govori se o tom jednome danu. Evo ovako, COVID, samo se govori o broju mrtvih, o svemu. I bez COVID-a ljudi su uvijek umirali, sad umiru vjerojatno više. I umirat će se, i svi ćemo mi doći na taj dan, i svi ćemo mi doći na taj sudnji dan na kojem će se suditi. Ali kaže ovako, jer postavi dan u kojem će svijetu suditi po pravdi, po čovjeku koje ga odredi. I svima dade dokaz. I ta riječ dokaz je garancija ili substanca, nešto što možeš čvrsto uhvatiti. Uskršivši ga od mrtvi. I to je nešto upravo ono o čemu danas govorimo. A to je ime Isus. Jer kaže Biblija, tko ima sina, ima i vječni život. To je ta vjera spasenja. Taj Isus je upravo taj koji u nama, kad ga pronađemo, to nije samo da moraš vjerovati. Mi često tu riječ vjeru uzmemo kao nešto slijepo vjerovanje. Nešto moraš vjerovati, a kad ga upitaš, znači, jer pitaš ljudi jel vjeruju u Boga, jel vjeruju u Isusa, vjeruju, a onda ih upitaš, a danas ne daj Bože da umreš i da dođeš u nebo i da te Bog pita zašto da te pustim u raj, šta bi ti rekao? To ne znam. Bog je valjda pravedan, pa će suditi i meni i drugima, jer to nije to. Kad pronađeš vjeru u Isusa, ti onda pronađeš spasenje. Kako Biblija kaže u Efežana 2.8.9, spašeni smo milošću po vjeri, a ne po svojim djelima. Ti pronalaziš tu sigurnost u njemu. Kad dolaziš tamo zbog te njegove silne ljubavi, zbog njegove žrtve, zbog njegove pobjede nad smrti, zbog uskrsnuća, to je vjera spasenja. Vidite, jeste ikad razmišljali, mi kad govorimo da mi trebamo vjerovati u Boga, jeste ikad razmišljali o tome da Bog je prvo vjerovao nama? Da je Isus prvo vjerovao nama? Zamislite, On odlazi na križ, ide u smrt, ide u grob. On zna da ga Otac neće ostaviti. Jako u jednom trenutku se pitao, Eli, Eli, lama sabachthani, oče moj, zašto si me ostavio? Ali Isus vjeruje da će čovjek, njegovo stvorenje, njegova djeca, prepoznati svoga Oca, prepoznati njegovu ljubav i da ćemo staviti svoju vjeru u djelo Isusa Krista, u to jedno predivno ime. Nije vjera nešto što mi trebamo priznati. Vjera je opet nešto što nam Bog nudi. Da ono što oči nisu vidjeli, da ono što uši nisu čule, da možemo prepoznati da vjerom u Isusa Krista i milošću njegovom imamo život vječni. Bilo bi normalno nekako stati na ovoj vjeri i pitanje zašto trebamo neke još nivoje vjere. Zar ova vjera nije dovoljna? Imaš Krista, vjerujem u njega, vjerujem kad dođem u nebo, Bog upita zašto da te pustim u nebo, zato što sam vjerovao da Isus umro za moje grijehe, njegova, on je platio cijenu za mene i po milosti ja imam put u vječni život, u raj s Bogom. Nije dovoljno, zašto? Zato što kaže Jakov, vjera bez djela je mrtva u sebi. Kad susretneš Krista, kad susretneš šta je milosni dar, kad susretneš njegov život, kad te on ponovo na novo rodio duha, ti ne možeš biti ravnodušan.
Ne možeš samo sjediti nedjeljom ovdje u autobusu spasenja i ići za nebo. Ja vjerujem, haleluja! Ta vjera koja se rodila u nama, ona te stavlja u akciju, ona te pokreće. Zašto sam na početku govorio da naša vjera voda gore dole? Znate po čemu znam? Zato što moja djela voda gore dole. Vjera voda gore dole. Vidite, kad mi govorimo o toj ljubavi, da treba biti dio nas, jer ako ljudi nas prepoznaju po ljubavi, agape ljubavi, oni koji traže tu božansku ljubav, oni će vidjeti u nama, bez obzira kako izgledamo, bez obzira koliko smo pametni, kakvu smo školu završili, bez obzira koliko govorimo evanđelje ili ne govorimo, bez obzira na išta. Zašto? Zato što je to Božja supstanca u nama. Oni će tražiti šta je s tobom, šta je to drugačije u tebi? Šta se s tobom događa? Kako si ti tako drugačiji? Vidite, ja sam učio bečku školu, bonton po bečki način. Ne, to je Bog u nama. Ali nam je vjera ta, ponovo, koja nas pokreće da primamo od Boga. Zato nam je vjera ta potrebna da ponovo, da ne lapimo, da nam se baterije ne prazne, nego da smo ponovo tu. Zato nam je potrebno da rastemo nadalje u svojoj vjeri. Koja je to sljedeća vjera iznad vjere koja nam treba? Jeste ikada osjećali da trebamo biti ono, da nas se s propovjedaonice poziva, da trebamo biti ovdje u vjeri? Jeste ikada osjećali to? Ja jesam. Znate, ono, trebaš biti, ono, imati vjeru. Ali vidite, Biblija nas poziva na malu vjeru, ne na ovu vjeru. Biblije kad čitamo, sljedeći nivo je mala vjera. Jer Isus u Matejevom evanđelju 17.20, Isus im kaže, odgovori, jer imate tako malo vjere. Kaže, zaista vam kažem, ako imate vjere koliko je gorušičino zrno, gorušičino zrno je majušno zrno, ako toliko budete imali vjere, možete reći ovoj gori, prijeđi odavde tamo i prijeći će i ništa vam neće biti nemoguće. Amen. Amen. Dobro, da ne spavamo. Svi smo toliko tihi. Prepao se da sam vas uspavao. Ne treba naša biti vjera ovdje. Ja sam često razočaran jer moja vjera nije ovdje. Vidim ljude koliko su oni duhovni, koliko su oni, događa se ovo ono. Ne, Biblija nas poziva na malu vjeru, kogo rušičino zrno. Ne traži od nas da mi budemo super vjernici, nego da imamo malu vjeru. Kakva je to vjera? Vidite, Arhimed je rekao, dajte mi čvrst oslonac i dovoljno dugu šipku, i nema toga što ja neću, kaže, i zemlju bi mogao povući. Mi imamo čvrst oslonac, a to je riječ Božija, i imamo izuzetno dugu i jaku šipku koja se zove Isus Krist. Znate što znači mala vjera? Kada je toliko dobar oslonac i dobra šipka da ti samo trebaš osloniti i sve se pomaže. To je mala vjera. I to je ono što se od nas očekiva. Bez obzira gdje se nalazimo, bez obzira kroz što prolazimo, bez obzira i da mi je dolinom, kaže, smrti proći dan, da se oslonimo na Krista. Kako god stvari sad izgledale, imamo Spasitelja, imamo Boga koji nas ljubi i koji obećaje da će izvesti sve. I osloniš se na njega. Znate, kada mi nekad nemamo problema vjerovati Bogu, ali imamo problema vjerovati ljudima. Kad se radi u crkvi, onda ljudima koji vode crkvu. Kad se rade kući, mužu, majci,
ne znam, uvijek onim ljudima koji su naprijed, koji bi trebali nešto, ali inače, ljudima, šefovima, ne znam čemu, bračnim drugovima, na sve nivoje tako. Ali kad mi vjerujemo Bogu, Bog sve može promijeniti. Bogu je sve moguće. Mi smo na jednom predivnom predavanju bračnim parovima u crkvenici, predivan jedan iz Njemačke bio, Uli Miller ga je doveo, od jedan braka je bio gore. I prvi put sam čuo taj koncept. Znači, imamo u braku imamo trokut. Bog, muž, žena. Kada je konflikt između muža i žene, znate gdje se muž nalazi u tom konfliktu? Znači, ako imamo Bog, muž, žena. Znate gdje se muž nalazi? Ovdje, u nekoj rupi tamo. A znate gdje se žena nalazi? Iza njega. Ovdje, znači, ajde, izlazi iz te rupe, gdje si više? Da se sakrije tamo. A treba svak na svoje, nije smišao tako ja. Kažem, treba svak na svom mjestu biti. Znate kako bračni parovi mogu utjecati jedno na drugo? Ovako. Kaže moja Nada meni, kad nešto treba da se dogodi što bi ona htjela. A ja se ne molim tebi, ja se Bogu molim da to ona okrene. I često me Bog okrene. Ja? To je vjera u Krista. Ta mala, to je ono što smo mi pozvali. Mala vjera. Da se samo opet oslonimo na njega. Da opet možemo reći, budi volja. Ti vodi, ti se proslavi. Kao što su Šadrak, Mišak i Abednego rekli, Bog, može Bog naš izbaviti nas iz ove peći. Ali ako ne izbavi, mi ćemo slaviti njegovo ime. I zadnji nivo vjere je dar vjere. Vidite, ma mala vjera to ono što mi možemo i dati. Malo te vjere u Kristu Isusa. Ali onda iza toga je dar vjere. I u 1. Korinćanima 12 od 7 do 11 ja vam neću čitati. Govori o različitim darovima i onda spominje dar vjere. Bog daje dar vjere. Da nekad molimo nadnaravno, da nekada se čuda dogodi, da nekad prođemo kroz neke stvari. I to je dar Boži koji nam Bog daje. Dar vjere za nešto što nikad mislili nismo da možemo. Bog ti dan je dar vjere. Neka taj dar vjere je ludost, ako smo je najde otišli u Čapinu. Misliš da ide ludost, ali to je opet dar vjere. Da se pokreneš dalje, da iskoračiš dalje. Nas Bog traži malu vjeru, samo da se oslonimo na Krista. A onda nam On dane da se možemo pokrenuti dalje. Vidite, svi mi kada govorimo o vjeri, uvijek iščekivamo to gore. I u redu je propovjedan, ne želim ja nike propovjednike koji propovjedaju da nam treba vjera biti ovdje, reći da su oni pogrešni. Jer mi želimo i znamo da nam treba dar vjere. Da nam treba takva vjera koja je ono, wow! I tako se ja krenuo kao mlad vjernik, ono, samo ovdje gledamo, sve ostalo ovo nebitno, ono, samo dar. Hoću s cijelom vjerima, moćnu vjeru. Kad ja molim, kad ja hodam s Bogom, kad ja... Ali ako nema male vjere, nikad ne možemo doći za dar vjere. Jer ako se ne oslonimo na Krista za svaku situaciju, da On zna šta, kad, kako i kada, da je njegovo vrijeme, da su njegovi načini i da se ne uklapa i s mojim putem načinima. Onda je teško doći do dara. Često u crkvi, ja sam očekivao taj dar vjere da će funkcionirati kad sam pastor bio. I onda nema, onda se razočaraš, zaboraviš
da je Bog onaj koji ima svoje vrijeme i svoje načine. A da On traži za nas samo tu malu vjeru kao gorušići na zemlji. Da se na Njega možemo osloniti uvijek. Vidite, Bog je taj koji nam daje htjenje i djelovanje. I taj dar vjere dolazi od samoga Gospodina. Ali da bi mi rasli u našoj vjeri i da bi što manje padali u našoj vjeri, mi se trebamo samo držati ili osloniti na Isusa Krista. Znate, kada hodaš po nekoj životnoj štangi, koje se uvijek ljuljaš, hoćeš lijevo, hoćeš desno, i onda ako je vamo voda, a tamo neke stijene, onda znate kako hodaš po toj štangi, ovako. Ono, želiš preći suh, ali ako padnem, ja bi na onu vodu, ne one stijene, oštre tamo. To je naš hod s Isusom. Mi smo uvijek nagreti na njega u životu. I ako padne, On će mi uhvatiti. Bog je dobar. Čini dobre stvari za nas i u nama. Ne samo za nas, nego i u nama. I u to možemo biti 100% sigurni. Ako molimo svako jutro, Bože, predajem Ti se, nek je Tvoja volja, vodi me, pomozi mi. On će to učiniti. Zašto? Zato što nije u vezi mene, nego je u vezi njegove dobrote. Nije u vezi mojega bogosluženja, nego u vezi njegove vjernosti, njegove riječi. Bog ispunjava svoje obećanje. To je jedina moja nada. Kad gledam svoj život i kad me fata zemlja za sutra, to je moja jedina nada da Bog ispunja svoja obećanja i da nije u vezi mene. Znate šta je u pitanju kad se naša vjera počne tresti? Ali hoće li Bog učiniti ono što bi mi željeli? Ono što bi ja htio? Ono što su moje neke želje snove? Hoće li se to dogoditi sada kad ja hoću, kad meni treba? Ili će doći nešto drugačije i u drugom vrijeme? To je ono gdje se mi tresemo. I to je ono gdje naše povjerenje pada ili gdje naša vjera pada. Ne zato što su ljudi loši oko nas. Ne zato što vas Bernard je razočarao. Ne zato što vam neko je podmetao noge. Sve je normalno. Pogledajmo svijet malo. Ljudi žive s time i ne padaju, ne cvile koliko mi u crkvama. Ljudi žive s time, opet su svi normalni, ponašaju se, praštaju jedne drugima. Ono, nekako, imaju neki suživot. Mi ono se hvatamo za sve. Nije nama problem kakvi su ljudi oko nas. Kakav je svijet oko nas. Kakva je država, je li korumpirana, je li ima posla, je li nema. Nije nama to problem, nama je problem jer se mi imamo vjere kao gorušići na zrno. Jer se mi oslanjamo na njega koji će sve izvesti na dobro onima koji ga ljube u svoje vrijeme i na svoj način. A mi ćemo onda opet poskočiti i reći uzvišeno ime Gospodine Isuse. Pomolit ćemo se za kraj. Dakle, za malo, ako možete za trenutak ostati sami sa sobom i sa Bogom. Znam da je teško, svi smo tu okolo, ali evo, nismo blizu jedni drugi radi epidemioloških mjera. Ne znam gdje je vama Bog govorio, gdje se vi nalazite trenutno, na kojem nivou vjere. Ali vjerujem da je riječ bila danas jasna da znamo gdje trebamo biti. Možemo vas samo zamoliti, Krista, svojim riječima. Pomozi moje nevjeri. Pomozi moje borbi. Pomozi mi, Gospode, da se ponovno oslonim na Tebe. Pomozi nam, Krista, hvala. Hvala Ti, Duše Sveti, da si Ti ovdje sa nama.
da nas nikad, nikad, Hriste, ne ostavljaš. Te molim, oprosti meni, moje braći i sestrama, za sve one dane kad nam vjera malo više, kad se počnemo oslanjati na ljude, na sebe ili bilo što bi. Pomozi nam, Hriste, da se ponovno oslonimo potpuno na tebe. Da ni od kog ne očekujemo ništa više, nego da naša očekivanja stavimo u tebe. Da se možemo opet, Bože, cijelu svoju težinu prepustiti u tvoje ruke. I da ti vjerujemo, Bože, jer si dobar. Amen. Si vjeran i dostojan da ti cijelu svoju vjeru stavimo u tebe. Ne samo za vječni život, nego za svaki moj dan. I za moj život i zdravlje. I za moju obitelj i djecu. I za sutra i preko sutra. I za crkvu u kojoj se nalazi. I za svijet u kojem se živi i za vremena koje nam dolaze. Ja ti vjerujem. U ime Isusa Krista. Amen.